Velika europska judo obitelj okupila se u Poreču po četvrti puta na judo festivalu koji u Hrvatsku od 10. do 23. lipnja doveo više od 1500 judaša iz 47 država, članova njihovih obitelji, znanstvenika, trenera i sudaca. Pa ovo je definitivno jedan od značajnijih evenata u našoj destinaciji, samim time što učestvuje 1500 natjecatelja kroz dvije sedmice, znači noćenja, znači druženje, znači vanpansionska potrošnja, dakle vjetar u leđa odličnim turističkim rezultatima ove godine. Jedno od najvećih europskih judo događanja koje je u Poreću okupilo sve uzraste i sve kategorije, organizirali su uspješno Hrvatski judo savez i Europska judo unija. Šesti po redu judo festival Europske judo unije se održavao u Poreću po četvrti puta. Važnost ovog festivala za judo je vrlo, vrlo bitna. Ovdje se pripremaju, znači, od vrhunskih natjecatelja koji se spremaju za olimpijske igre u Tokiju, za predstojeće europsko prvenstvo u Minsku, kadeta koji se pripremaju za europsko prvenstvo u Varšavi ove godine, pa sve do djece sa svojim roditeljima, sa trenerima koji provode slobodno vrijeme trenirajući judo ovdje u Poreću. U sve to skupa još imamo i znanstvenu komponentu, počinje i znanstveno-stručna konferencija Europske judo unije gdje dolaze znanstvenici iz polja sporta i judo sporta iz cijele Europe pa čak i svijeta koji će u 2,5 dana u Poreću prolaziti teoretsko-praktične dijelove vezane za judo. I'm very satisfied because I think that the project is growing. We improve for sure all the qualities of seminars, all the qualities of our teachers and students. And I see the growing interest of the people. And it's important because here in Poreč we can show different types of judo, different sectors of judo, because we say that judo is more than sport. It's not only Olympic Games. Olimpijski trening kamp trajao je 9 dana. Ove godine u Poreću je boravilo čak 5 osvajača zlatnih medalja iz Rija. Uz najveću zvijezdu, Francuza Tedija Rinera, tu su trenirali Majlinda Kelemendi iz Kosova, Čeh Lukaš Krpalek te Rusi Mudranov i Kalamurzajev. Uz judaše iz cijele Europe bila je tu i cijela hrvatska ženska i muška reprezentacija koje se pripremaju za predstojeće europske igre u Minsku, koje su ujedno i europsko prvenstvo. Mi smo ovdje u Poreću finalizirali pripreme za europske igre, odnosno to je nama ujedno europsko prvenstvo. Dvoje natjecatelji koji nastupaju tamo, Dominik Družeta i Zlatko Kumrić, pokazali su stvarno dobru razinu treniranosti. Odlično su odradili te pripreme, tu su bili neki od najboljih judaša Europe koji će biti tamo i glavni konkurenti. Očekujem prije svega dobru izvedbu, puno toga će ovisiti naravno o ždrijebu, konkurencija je izuzetno jaka, ali po svemu onome što su pokazali na treninzima možemo biti optimisti i mislim da se imamo pravo nadati dobro rezultat u Minsku. Svaka godina smo ovdje, stvarno su nam uvjeti super, uglavnom se sve svodi na borbe, borbene treninge, tako da je prošlo je u najboljem redu, bez ozljeda, više manje nekih ozbiljnih u reprezentaciji. Prezadovoljni smo i uvjetima i sparing partnerima i nadamo se da će ovo nastaviti niz kako i do sada. U Poreću je održan i administracijski i organizacijski seminar na kojem su predstavnici iz 32 države raspravljali o problematici, administraciji, organizaciji i logistici u provedbi natjecanja. Tu su bili i oni najmlađi sa svojim obiteljima, te džudaši u 13, u 15 i u 18, a po prvi puta organiziran je i kamp za djecu s posebnim potrebama na kojem je sudjelovalo 90-ak djece. Prenošenje znanja s europske i svjetske razine na lokalnu razinu je iznimno važno, te za to poslužio i program Unaprijedi svoj klub. Tako su hrvatski treneri imali priliku dodatno se unaprijediti razmjenom iskustava i znanja s inozemnim stručnjacima i trenerima. Jedan dio tog judo festivala je isto tako i licencni trenerski seminar Hrvatskog judo saveza koji se održava po 21. puta u sklopu Improve Your Clubs programa i jednog
seminara od strane Europske judo unije, zajedno taj dio radimo i to nam je izuzetno bitno i dobro, kvalitetno, upravo za razvoj hrvatskog juda, ali neki noviteti koje donose određeni stranci, a ovdje smo imali predavače jutro od Petra Karua, jednog od trenera ruske reprezentacije, inače Francuza, isto tako danas je bio Gilbert, koji je radio parterne tehnike, sutra će doći jedan ekspert za fizičku pripremu iz Rusije, nakon toga ćemo imati Japanca na kraju sutrašnjeg dijela seminara. Na judo festivalu koji već tradicionalno se održava u Istri, okuplja preko 1500 sudionika, je i kata seminar koji okuplja kata zaljubljenike sa gostima iz Japana koji držu kata natjecanje, odnosno kata vježbanje na najvišu razinu. Važnost toga je što se uz ono što se u samo učenje kata koje su sastavni dio juda i pomažu edukaciji trenera i samih natjecitelja, omogućeno je da se i polaže, da se dobiju certifikati od kodakara, tako da svi ovdje koji dođu na festival ne moraju ići u Japan da bi dobili taj certifikat, nego to mogu učiniti i ovdje. Veliko znanje i iskustvo i ove su godine prenijeli stručnjaci iz legendarnog Kodokan instituta iz Tokija. Pred njima su se polagali i ispiti za pojaseve. They have to study and kata. It's very important. And everyday practice and not only randori, not only competition. Okay, no problem. Liječnik Hrvatskog judo saveza Goran Vrgoć održao je zanimljivo predavanje o sportskim ozljedama kod judaša. Danas smo imali predavanje, znači, o puknuću prednje ukrižene steze, prednjeg križnog ligamenta, koji je najčešća ozljeda u judaša i jedna od najtežih jer zahtijeva minimalno šestomjesečni oporavak da bi došlo do nekoga natjecanja i nekakvog treniranja opet. Što znači da kad se desi ta ozljeda u judu, onda je natjecatelj jako dugo van juda, što predstavlja jako veliki problem. Svi zainteresirani mogli su u Poreću raditi i vježbati s europskim i svjetskim prvacima, pitati sve što ih zanima i napredovati u svojim vještinama. Održana je znanstvena konferencija istraživanja primjenjiva u judu te redovna skupština Hrvatskog judo saveza na kojoj je predsjednica Sanda Čorak podnijela izvješće o radu za prošlu godinu. U 2018. godini Hrvatski judo savez radio je vrlo aktivno, organizirao puno aktivnosti i ostvario vrlo dobre sportske rezultate. Tako da naglašavamo zapravo kontinuitet u stvaranju vrlo dobrih rezultata, osobito kad je riječ o mlađim dobnim skupinama, kadetima i juniorima, ali nastavljaju se i vrlo dobri rezultati naše seniorske reprezentacije. Uz to, evo ono što je vrlo dobro, to su organizacija natjecanja i svih drugih priredbi koje organiziramo tijekom godine. Dakle, Hrvatski judo savez u organizaciji ima nekoliko velikih međunarodnih natjecanja. To je uvijek u ožujku, kadetski kup u Zagrebu, koji je među tri najbolje ocijenjena takva kadetska kupa u Europi. Zatim Europski seniorski kup koji se organizira uvijek u Dubrovniku u travnju i Grand Prix natjecanje u srpnju u Zagrebu koji okuplja veliki broj seniora koji su sad u borbi za osvajanje bodova za nastup na olimpijskim igrama u Tokiju. Hrvatski judo savez također promiče sve vrijednosti sporta i postaje sve popularni sport jer po nekim pokazateljima, na društvenim mrežama, po fanovima i posjetama na web stranici zauzima visoko sedmo mjesto kao sport u Hrvatskoj i deveti judo je savez među 204 Međunarodne judo federacije. Među problemima istaknuti su rasprostranjenost juda u zemlji, odnos ženskih i muških natjecatelja, jer je 70% u korist muških, pa je jedna od zadaća u sljedećem razdoblju odrediti budući smjer djelovanja. Na kraju skupštine dodijeljene su plakete i priznanja najistaknutijim natjecateljima i klubovima u 2018. godini. Porečko okupljanje još je jednom pokazalo da je judo više od sporta.